Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novu, ali kratku, recenziju moje nove tipkovnice. Ja sam Riša, a danas ću vam predstaviti ovu moju recenziju. Naime, kako ste sami vidjeli na Facebook stranici, došla mi je nova tipkovnica koja se naravno zove Warwolf K12. RGB metalna tipkovnica koja je odlična sa svojim dizajnom. Mnogo mogućnosti ima, mnogo svega ima praktički. Novi pojam za mene, tako da idemo malo detaljnije vidjeti šta nama ta tipkovnica donosi. Evo kako možete vidjeti, ova tipkovnica izgleda poprilično odlično. Ima ovdje nekakav mali Warwolf button, koji naravno nije clickable, ali gledajte ovo. Ovo je naravno engleska tipkovnica, ali gledajte vi ove tipke, znači gledajte koliko je to povišeno. Glavno ima suspenzorske tipke, tako da praktički malo mehaničko je vuče, malo izgleda kao mehanička. I poprilično dobro prsti leže na tim tipkama. Vidite koliko je visoko. Uglavnom, okvir je od aluminija, to jest metala, znači možete tako nekako protumačiti. I jednostavno tipkovnica vam stane na manje površine, s obzirom da nije dugačka, nije ogromna. Svjetla naravno nisu namijenjena za programiranje, znači svjetla nije moguće namjestiti po želji, ali naravno, kako možete vidjeti sami, preodlično izgleda. U mraku još bolje naravno izgleda, to ćemo uskoro vidjeti. Gledajte, imamo RGB način ili vam ga red, green, blue. Imamo plavu, crvenu i prijelaz na zelenu. Taj prijelaz također dodaje neke nove boje, što je odlična stvar. Ova tipkovnica dođe samo $21 na Gearbestu. Stoga posjetite Gearbest, pogledajte koliko dobri stvari možete za jeftine pare naći. Znači, bacite oko na njihove proizvode, a mi idemo se baciti u night mode ili ti ga noćni način rada. Noćni način rada je predivan. Jednostavno, nekakvu spokojnost vam daje. Nekakvu predivnu spokojnost. Ljudi, ova tipkovnica je savršena za tu cijenu. Ja vam osobno preporučam, uzmite si ju. Znači, odlična za gaming, svjetli u mraku, kao što sami vidite, jedina boljka koja nije baš nešto je to što slova ne svjetle, znači ne vidite okvir slova, ali naravno, gledajte ispod kako svjetli, nešto predivno. Stoga posjetite Gearbest i naravno, uzmite ovakvu tipkovnicu za sebe. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!